Pevek s Kukuljanovo slavi rođendan te od 17. do 19. rujna časti svoje vjerne kupce. Naš rođendanski vikend, to nam je 16. rođendan centra. Prvi rođendan nakon renoviranja centra samog. Imamo brojnih pogodnosti, znači možemo za naše članove Pevek s klub kartice imamo 15% popusta na sve redovne cijene u centru. Pojedini artikli su nam također na ekstra popust, ajmo reći. Pevex nudi i 30% popusta na dekorativnu keramiku te 20% popusta na vanjsku keramiku i kupalski namještaj. Pa imamo dosta lijepi i širok asortiman vanjske keramike, tako i unutarnje. Isplati se doći. To su ovi dani kada se može nešto za dobru cijenu jako dobro kupiti. Tu je i besplatna kombi dostava za iznos računa iznad 5000 kuna za udaljenost do 10 km. Pevex je prvi hrvatski trgovački lanac. Na tržištu je od 1990. godine i nameće se kao prvi odabir za kupnju kada je riječ o proizvodima za izgradnju, opremanje i uređenje doma i vrta. Svojim kupcima nudi i širok asortiman bijele tehnike. Raspolažemo sa cijelim nizom hladnjaka, perilica, sušilica, škrinja, programom hlađenja, grijanja, pećima, sezona je peći. Na sve je sad 15% popusta, tako da bi bilo dobro iskoristiti ovaj vikend. U Pevex ovim prodajnim centrima moguće je kupiti proizvode iz 7 programa, birati između više desetaka tisuća raznih artikala, zahvaljujući odličnim poslovnim odnosima s domaćim i inozemnim dobavljačima. Imamo prekrasnih brendova, imamo jako kvalitetne i lijepe rasvjete. Za one koje vole na klasično grlo, na žarulje, a normalno i ove sad nove sa integrirani LED, znači koji naravno ima garanciju, 3 godine, 5 godina, kako koja. Prekrasne stvari, tu smo za naše kupce, da im objasnimo što je to, ako im nešto nije jasno, da pomognemo u odabiru svjetla, koju boju svjetla žele. Pevex danas broji 26 prodajnih centara diljem Republike Hrvatske. Pozdravila bi sve naše radne kolegice i kolege diljem cijele Hrvatske. Osmijeh na licima kupaca, osjećaj zadovoljstva poslovnih partnera, ljubaznost i stručni savjeti djelatnika pokretačka su snaga zaposlenika tvrtke Pevex. Posjetite ih na Kukuljanovu i iskoristite brojne rođendanske akcije.